Kiše, snijeg i niske temperature zaustavile su proljećnu sjetvu u Srpskoj, zadale su glavobolju i povrtarima. Razvoj usjeva je usporen, na kulturama osjetljivijim na hladnoću dolazi i do propadanja korijena. U ovo vrijeme prethodne godine bilo je zasijano 70% oranica, a ovog proljeća tek 10%. Snijeg, obilne padavine zaustavile su ratarske radove. Ipak sjetva najzastupljenijih usjeva, kukuruza i soje, nekasni. Ratari čekaju da se isuše oranice kako bi završili započeti posao. Posijano je nešto kukuruza, ostalo je još neposijanog jer nas je omelo ovo vrijeme, ova kiša. Tamo u Sovskom lugu ostale vlažne parcele, pa tamo će da kasni sama sjetva. Optimalan rok za sjetvu soje i kukuruza ističe 25. aprila. Semberski ratari koji su je obavili prije desetak dana brinu šta će se dogoditi sa sjemenom. Evo najavljuju nam opet za 2-3 dana opet ogromne padavine. Imamo loše iskustvo od prethodnih godina po tom pitanju, tako da zaista ne razmišljam o sijanju kao da je mart mjesec, a juk već polovina aprila. Sjetva se može uspješno obaviti do 10. maja, ali treba voditi računa koje hibride sijati. Podlaganje roka sjetve ima svoje posljedice u pogledu smanjenja prinosa. Ali ono što treba sada u ovoj situaciji savjetiti proizvođačima, da se sa odlaganjem roka sjetve uzimaju hibridi koji su kraćeg vegetacijskog perioda. U problemima su i povrtari. U plastenicima koji se griju znatno su povećani troškovi zagrijavanja. U hladnim plastenicima usjevi loše napreduju, naročito krastavac koji povrtarima donosi prvu zaradu. Nedostatak sunca je loše utjecao na fotosintezu, jednostavno ne može da se razvija krastavac. Loš mu je korijenov sistem od početka. Da bi usjeve spasili od nepovoljnih vremenskih uslova, prinuđeni su na dodatnu zaštitu, što donosi finansijske troškove. Pod pomoći biljke biostimulatorima, recimo na bazi algi ili aminokiselinama, da bi što bolje prebrodile ovaj period. Plastenike štite od niskih temperatura dodatnim najlonima i agrotekstilom, ali nedostatak svjetlosti ne mogu nadomjestiti i već sada je jasno da će imati manje prinose. I voćari su pretrpjeli štete. Mraz i niske temperature uništili su znatan dio roda u voćnjacima širom Srpske.